Renata Čulinović-Čapić, predsjednica Hrvatskog liječničkog sindikata, Nataša Bankostić, predsjednica koordinacije Hrvatskih liječnika obiteljske medicine, Marin Smilović iz inicijative Mladih liječnika Hrvatske, Ivana Šmit, predsjednica Hrvatskog udruženja bolničkih liječnika i Krešimir Luetić, predsjednik Hrvatske liječničke komore. Govorili smo o mladim liječnicima koji masovno odlaze u inozemstvo. Govorili smo o prekovremenim satima kojima se narušava i naša usluga, kvaliteta naše usluge, ali i naše zdravlje. Govorili smo o sve starijem pučanstvu, o sve bolesnim ljudima koji zahtijevaju sve više pretraga, sve više intervencija. Slušali smo ih i htjeli smo da i oni čuju naš glas. Ono na što smo mi željeli ukazati je koliko je doista ovaj problem ozbiljan i koliko je jako hitno za konačno rješavanje tih problema. Prosvjed u središtu Zagreba nije prosvjed protiv. To nije prosvjed protiv nikoga. To je prosvjed za. Prosvjed za bolje radne uvjete liječnika, prosvjed za naš zdravstveni sustav, u konačnici prosvjed za naše pacijente. Prosvjed će početi u 12 sati i 5 minuta i još jednom ovom prilikom nadam se da će nas okupiti u velikom broju. Nažalost, sve ono što je na sastancima dogovarano, na kraju nije poštivano i ministarstvo je odjednom izašlo sa prijedlogom iz nekog političkog laboratorija koji uopće nije bio u skladu sa dogovorenim na radnoj skupini i ponovno nas je kao struku iznevjerilo. O preventivnim pregledima samima po sebi mogu vam reći da su oni inače sadržaj rada obiteljskih liječnika i obiteljski liječnici rade kada god mogu na način na koji pacijenti možda nisu niti svjesni. Sindikat medicinskih biokemičara Hrvatske, Hrvatski strukovni sindikat medicinskih sestara, medicinskih tehničara, medicinske sestre i tehničari zajedno, Sindikat zaposlenika u djelatnosti socijalne skrbi Hrvatske, Sindikat KBC-a Rebro, Hrvatski strukovni sindikat kontrolora leta, Hrvatsko novinarsko društvo. Zato osnažimo mlade hrvatske liječnice i liječnike i spasimo hrvatsko zdravstvo. U prošloj presici je kolegica Ban Toskić rekla da nam kuća gori. Točno je. A politika umjesto da taj požar krene gasiti, politika je taj požar počela zalijevati benzinom. Što sve nisu radili u proteklih mjesec dana, ne bi li pokazali da su naši zahtjevi možda nerealni? Počeli su, umjesto da počnu rješavati goruće probleme, koje smo jasno definirali s rokovima još u kolovozu prošle godine, oni su se bavili nekakvim lošim izgovorima. Nastojali su nas uvući u svađe. Koliko bi plaću on dao liječniku koji njegovom djetetu koje strada teško u prometnoj nesreći, liječnik reanimira dijete? Koliko bi plaću u tom trenutku on dao svom liječniku? Inače, o plaćama na ovaj način sada razgovarati apsolutno nema nikakve osnove, jer na taj način, to je klasičan spin, on nastoji odvući pozornost javnosti, pacijenata i svih onih sa stvarnih problema u zdravstvu. Evo.